Neka te blagoslovi Gospodin i neka te čuva. Neka te Gospodin licem svojim obasja, milostiv ti bude. Neka pogled svoj Gospodin svrati na te i mir ti donese. Drugi put je Euharistija. Mi ne postojimo bez Euharistije. Fra Jozo Zovko je nam jednom bogoslovima rekao: dođite malo bliže. Mi došli, kaže on nama, ajde sada uhvatite se za oltar. Mi se uhvatili rukama kao neka vježba. I da on nama kaže: dokle god se budete držali za oltar, uspjet ćete. Kad pustite, padate. Danas kad izađem na misu, volim nekako oltar uhvatiti sa dvije ruke. Da osjetim temelj mog života. Zato svećenik na početku mise ljubi oltare. On dalje poljubac ne samo oltaru kao oltaru, nego Kristu, jer Krist je oltar. Ljubite Euharistiju. Gospa je ovdje samo zbog toga da nama kaže da je Euharistija put, da ljubimo Isusa. Gospa je samo putokaz do Boga, do Isusa. Sva njezina pomoć, nama je pomoć da zaljubimo se u Euharistiju. Kako volim ljude koji svaki dan idu na svetu misu. To su borci, to su Božji miljenici. Znam, neki će reći, ima i pametnijeg posla veličasnije nego svaki dan ići na misu. Ali po čemu ti imaš život, osim po Isusovim riječima koji je rekao: tko bude blagovao moje tijelo, ima život. To je život. Mnogi se najedu ove hrane svjetovne, imat će večeras mnogi dobre večere, ali to je bios, biološki život. Proći će i taj biološki život, ali Euharistija, nebeska hrana, nebeska mana. Kako ćeš doći do neba ako ne jedeš manu nebesku? Kako možeš putovati daleko ako nisi najoz? Ne možeš gladan ići na put, tako ne možeš gladan ići prema vječnosti. Kako ćeš doći u vječnost a ne jedeš Kristovo tijelo? Jer vječnost je daleka. Ima jedna duga cesta koja vodi sve do raja. I ovaj veličasni kažu da mi umrijeti, odmah bi sad umro. Kaže netko: eh, da je lako umrijeti. Da je lako umrijeti. Treba umirati. Teže je umirati nego umrijeti. Bog umire u Euharistiji da bi tebe hranio. Zato jedi Euharistiju, blaguje. Kaže sveti Franjo u prvoj opomeni braći i fratrima: ne zaboravite Euharistiju, ona je izvor vašeg života. Nemojte nikad doći na misu ravnodušni. Nemojte to samo odraditi. Srcem, srcem slavite Euharistiju, kaže fra Slavko. Pa ja gledam jedne momke u čitluku koji peru auto, pa oni ga srcem operu. Čovjek postavlja pločice srcem, vidiš da je dobro radi, da uživa u tome. I sad zamisli čovjeka koji je Euharistiju, koja je toliko uzvišena, ne slavi srcem. Kako je to tužno. Zato su naše mise postale pod navodnicima dosadne, jer nema srca. Znate, kad idete u kazalište pa ostavite kaput na ulazu. E tako mi vjernici izgledamo, kao da smo svoju dušu ostavili ispred crkve, a unutra obacili kaput. I mi smo kao vješalice u crkvi. Držimo sva tijela, beživotna,
a duše nema. Zato slavi Euharistiju srcem, želim svaki dan ići na misu. Dug je put do neba, moj Bože, koliko me još čeka dana vječnosti, da dođem do te vječnosti. Zato želim jesti, želim blagovati, i zato Isus je napravio stol. Znam ljude koji obavezno kažu, veličasni mi ti držimo do ručka zajedničkog. Kako to? Pa želimo zajedništvo obitelji, svaki dan smo mi na ručku ili večeri, i nedjeljom pogotovo. Pa to Isus isto želi. Euharistija, ona je stol, to je stol. Isus je napravio posljednju večeru. Isus nas želi za stolom. Djeco, ajmo, ručak je sada, večera je. Znate kad te mama zove, sinko, prekidaj nogomet, prekidaj televiziju, gasi, sad ćemo jesti. Jer to Isus ti želi kazati, prekidaj sve i dođi jesti. Znaš kada onaj čovjek, kralj, pozove na svoju gozbu ljude, pa se pravdaju, ne mogu, tako moram upolje, ne mogu, kupio sam njivu, ne mogu, imam trgovinu. E to je taj poziv na Euharistiju. Kralj zove na gozbu savršenu, a nitko ne dolazi. Onda kaže kralj, ma znate šta, pokupite ljude s raskrižja, dovedite one druge neke, ovi nisu htjeli doći. Padre Pio je rekao da mu više na misu dolaze duše iz čistilišta nego živi ljudi. San Giovanni Rotondo gdje on bio, pa svaki dan je, kaže, on promatrao te duše iz čistilišta i molili su ga, pomozi nam da se oslobodimo, prikaži za nas misu. Da on kaže, Rotondo moj je pun duša iz čistilišta, a živi kao da njima ne treba misa. A baš živima je misa stvorena. Misa nije samo za mrtve, kao što mi to mislimo. I misa se ne može platiti. Ona je za žive, najviše za žive. Živom čovjeku ona pomaže. Najviše živom čovjeku. Možete li mrtvom čovjeku dati da jede? A živom možete. Zato najveća ljepota života je što možeš slaviti Boga. Kaže psalam, živi, Boga slavi. A kad ode u podzemlje, završena je priča. Tad je već vječnost, sud. Zato ljubi Euharistiju. Ona je sve. Euharistija je sve.